Lijep pozdrav svima, ja sam Mario Regelja iz benda Ljubavnici, inače osnivač benda i frontman benda, tekstopisac, autor svih naših tekstova i glasbe. Previše, još te volim najviše. Imam veliku sreću što su mi dečki povjerili ono, sve i dali mi široke ruke što se tiče tog bijelog posla da, evo, da stvaram pjesme za nas. Naravno da ima i tih perioda kad nisam evo, toliko inspiriran ili ne napišem nešto dobro po njima, ali za sada mogu reći da se dosta uspješno borim sa njima i da većina mojih radova im se sviđa. Da li mi još možda pamti žime, sjeti se zadnjih riječi, dušo ne zaboravi me. I opet pitam se, da li ćeš doći? Htjeli smo da ime bude prije svega dosta zvučno, možda čak i da ne ostavi svakog ravnodušnog, znači da se ime zapazi. Ali moram reći da nismo stavljali nikakve skrivene poruke u naziv benda, nego evo, isključivo zato što se vodimo od naših početaka da će naše pjesme biti isključivo ljubavne. Pa prema tome, evo, Ljubavnici zbog ljubavnih pjesama. Čak imamo neki podatak, odnosno omjer ženske i muške publike 70:30 u korist žena. Iako kasno je. Pjesma evo, ljetnog karaktera, kako sam rekao u prošlom pitanju, ljubavna je tematika. Pa evo, ja moram pozvati sve vaše gledatelje da pogledaju spot, radili smo spot za pjesmu. Išli smo do našeg otoka Krka, snimali smo na plaži Oprna, nedaleko Stare Baške. Bilo je jako lijepo, zabavno, imali smo jedan problem evo, o kojem se i pisalo, a to je sam pristup. Plaži, naime do plaže se ne može nekim normalnim putem, nego isključivo kozim stazama, tako da volim se našaliti, osim što smo napravili lijep spot, imali smo i dobar trening. Pitam se, da li ćeš doći, da li mi još možda pamti žime, sjeti se zadnjih riječi. Sa nekih već 13 godina sam imao evo, prve bendove sa kojima sam svirao, kako sam rekao, svirao sam klavijature. U to vrijeme sviram ih još uvijek, ali evo sad malo potajno sa strane. Sad trenutno evo, samo pjevam i frontman sam benda, ali pa mislim da sam znao već onak dosta rano, već kao klinac da se želim baviti ovim poslom, iako sam u to vrijeme bio i sportaš. Previše, još te volim najviše. Mi imamo sreću da smo pogodili, odnosno da se evo, naš ukus i ukus publike nekako evo, potrefio, pogodio, tako da imamo stvarno puno nastupa. Mi sviramo zadnjih gotovo 4 godine od kad Ljubavnici postoje, u prosjeku nekih 100 svirki, 100 koncerata godišnje, tako da može se, ali velim, nije lako, ima mjeseci koji su malo teži, ali na svu sreću ima i mjeseci kada se stvarno pomisuje. Ja ću odmah na početku reći, ne ponovilo se, jer ovo stvarno nije bilo dobro, mislim za nikog općenito, a pogotovo za, evo, glazbenike i za naše kolege. Nekako smo evo, preživjeli smo, vratili smo se evo, prije nekih 2 tjedna na scenu, počeli smo raditi, no međutim još je uvijek to dosta onako, nije to još 100% to kako je bilo, odnosno kako bi trebalo biti. Ali kažem, planovi su i dalje veliki, i dalje stvaramo. Sada smo u fazi promoviranja evo, nove pjesme Ne zaboravi me, koja je za sada stvarno jako uspješna. Moram reći da smo evo, već 10 dana u samom vrhu po vrćenju pjesme, po YouTube-u, po trendingu. Moram reći da smo jako dobro prošli i prolazimo u Sloveniji, tamo smo isto jako aktivni.
Tako da velim, evo, te neke lijepe stvari su nas evo, maknule iz tih misli koje smo imali zadnjih tri mjeseca, ali velim, evo, nadam se da se neće vratiti i da će sve biti dobro. Sjeti se zadnjih riječi, dušo me zaboravi.